Pišu ovo. Kandidiranje predsjednika Republike, dok obnaša tu dužnost, to sam ja i ja obnašam ovu dužnost, voljom građana, a ne bande kao ti, na bilo koje političke stranke ili nezavisne liste za izbor zastupnika u Hrvatski sabor, te njegovo isticanje njega. Ovi su hrvatski učili vjerojatno u mehaničkoj radionici. Kao kandidata za predsjednika Vlade Republike Hrvatske ili neku drugu javnu ili profesionalnu dužnost, ponovit ću, ili neku drugu javnu i profesionalnu dužnost, ne spojimo je s njegovim ustavnim položajem i ovlastima, te načelom diobe vlasti, članak 4 Ustava, na to se poziva svaka prostitutka, kako hvate. Znači, ako se kandidiram za Europsku